svaki trenutak možeš otkriti nešto za tebe jako značajno. To baš nema svaki posao. Nisu dane prilike u svakom poslu da ti možeš očekivati svaki trenutak da možeš otkriti nešto sasvim novo. I u stvari taj izazov, ta misao da se to može dogoditi te tjera godinama i danima, gdje provodiš dane u ateljevu i u stvari nemaš više život kao što si imao prije. Ne? Volim eksperimentirati, volim istraživati, a bez toga nema nikakve radosti u nekom stvaranju, ako nije neki eksperiment ili ako ne istražujem. Što mislim da je bit tog našeg posla. Mi radimo te pomake za budućnost. Stvari moraju biti jednostavne, ali to nije nimalo jednostavno, napraviti jednostavne stvari. I koje neće zastarijevati, koje će biti stalno originalne i davati ljudima nešto iz sebe. Koji će imati jednu sadržanu energiju. To je u stvari jedna stvar koju su nekad ljudi, stari slikari, imali, koji i danas možeš iz tih slika iščitati tu energiju koja izlazi van. Makar je ta slika napravljena pred puno godina. Znači, to je ta jedna po tom pristupu jedna srednjevjekovna, jedan pristup kad su ljudi imali vremena i malo stvari ih je smetalo što danas je skoro nemoguće tako raditi. Znači, imati jednu kontemplaciju i jednu meditaciju koju je danas skoro da je to vrhunski luksus. Ne? To si baš ne može baš svako priuštiti. Znači, to je jedna meditacija koja u stvari, ja to stalno tvrdim, kod mene dolazi u toku fizičkog rada. Mlađi kolege zaziru od fizičkog rada, misle da to nije baš nešto čim se umjetnik treba baviti, a ja baš tvrdim suprotno, da je baš fizički rad jedan izvor velike meditacije i najprirodnije, kao što je hodanje, izvor meditacije, tako i taj fizički rad, gdje ti radiš, u stvari, onda si tek slobodan da misliš i da ti i da donosiš neke zaključke i mijenjaš svoju logiku. Uglavnom, ja sam rekao da bi ja volio raditi nešto što je teže za napraviti i šta je veći izazov. Tako da bih htio, u stvari, između tih informacija koje imamo, vizualnih, osjetilnih, voziti neki slalom i izbjegavati te informacije koje već postoje u povijesti umjetnosti. Znači, opredmećene kao skulpture, slike, bilo koji vid umjetnosti. Znači, da te moji radovi pobuđuju jedne osjećaje koje se rijetko doživljava. Evo, to bi bio onda veliki uspjeh. Kad staneš pred skulpturom, da ti nešto ona govori, da ti napravi neki mali pomak. I to jedino je onda vrijedno raditi, po meni. Želim reći da se te skulpture osjeća sa trbuhom, ne sa glavom. To se osjeća i tako sam ja to htio. Ne? Znači, ja izbjegavam sve konotacije koje se tiču povijesti umjetnosti. Sve oblike, ako mogu, sve oblike, sve ono što je napravljeno. Znači, nema pravaca, nema ničega od toga, a koristim sve. Želim da se doživljaj događa kao i tek skulpture, prirodno, nenasilno, recimo kao voda koja
koristi svim stvarima, a ne natječe se za uspjeh. Znači, to je jedan naš put, jedan naš izazov da postanemo kroz taj rad bolji ljudi. Znači, da imamo razvijeniju pažnju, logiku, mijenjamo. Znači, jedan umjetnik tokom rada mijenja svoju logiku, poglede na život, na svijet. I u stvari, mi, najveći posao je da mi mijenjamo sebe. A s tim što radimo umjetnosti.